Velika bomba upravo je eksplodirala, prijatelji. Jedan od najskupljih igrača Dinama iz Zagreba mogao bi se ozbiljno suočiti s prijetnjom svoje karijere. Situacija je zabrinjavajuća i donosi neizvjesnost u vezi s budućnošću ovog talentiranog sportaša. Ali ne brinite, držat ćemo vas ažuriranim o svim detaljima ove šokantne objave. Osigurajte da ne propustite nijednu važnu informaciju pretplatom na naš kanal upravo sada. To je velika vijest koju morate čuti. Ostavite svoj like već sada kako biste dobili sve najnovije informacije. Prije točno godinu dana, Boško Šutalo stigao je u Dinamo iz Atalante u transferu vrijednom 4 milijuna eura. Počeo je izuzetno dobro, postigavši gol u svom debiju protiv Istre 1961. te odigrao svih 90 minuta protiv Varaždina i Hajduka u prvenstvu HNL-a. Šutalo se izvrsno uklopio u plavi tim, oduševljavajući sve navijače Dinama. Međutim, dogodio se nesretan trenutak u 34. minuti protiv Šibenika prošle godine kada je pretrpio prijelom kosti i oštećenje ligamenata gležnja, te je morao na operaciju. Vrijeme oporavka je prošlo i s velikim entuzijazmom sudjelovao je u posljednjim zimskim pripremama u Rovinju s nadom da će se vratiti u proljeće i započeti ispočetka. No, to se nije dogodilo. Nije zaigrao ni jednu utakmicu, nije odigrao niti jednu jedinu minutu. Konstantno se suočavao s zdravstvenim problemima koji su ga zabrinjavali i utjecali na njegovo izdanje. Sada s velikim iščekivanjem očekujemo utakmicu protiv CSKA 1948 u idući ponedjeljak, s velikim zanimanjem da vidimo hoće li biti na terenu. Jer ako propusti i ove pripreme, ako ne zaigra, ako nastavi imati zdravstvene probleme, njegova karijera mogla bi biti ozbiljno ugrožena. Pa, kako vam se sviđa ova iznenađujuća objava? Onda ostavite svoj like odmah kako ne biste propustili nijednu ažuriranu informaciju. Budite u tijeku s daljnjim razvojem ove nevjerojatne priče. Sada nas zanima vaše mišljenje, što mislite o situaciji s Šutalom? Slažete li se da mu je karijera u opasnosti? Iznesite svoje mišljenje i sudjelujte u ovoj živoj raspravi. I ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako biste dobili sve nove i ekskluzivne vijesti iz ovog uzbudljivog svijeta nogometa.